Nalazimo se na najužem dijelu zaljeva Melburskog. Evo vidite, upravo imamo sreću, ovaj brod ulazi u zaljev Melburski. Znači, vidite, odavde do ovog tamo sekcionika je 2,5 km, a ulaz kojim on može da uđe je negdje oko 330 metara. I ne samo ovaj brod, bilo koji brod. Ovo je bilo vrlo značajno strateško mjesto za vrijeme Drugog svjetskog rata. I ovdje je prvi brod u Australiji koji je uništen. Uništili su topovnjače ovdje koji se nalaze na ovim brdima okolo. Evo vidite, znači ovaj brod ulazi u zaljev. Evo je Japanci, evo kako vidite, još ovaj Japanci ovdje žive i oni kontrolišu ovo koji su ostali, znači zaostali iz Drugog svjetskog rata. Da vam još nešto pokažem, da nije samo u našoj Bosni ima mina, evo pogledajte. I dan danas, kaže, ovdje je opasno da ide se što dalje od ovog mjesta jer se ovdje nalazi mine. Pogledajte kako je ovdje, ovdje se uopšte dole ne smije silaziti, jel? Jer to je sve dole minirano od Drugog svjetskog rata. Pogledajte kako to izgleda, predivno more, kakva čistoća vode. Ovdje u ovom prolazu negdje je i ministar australijski jednom zanorio, baš ovdje negdje, jel? I nikada ga više nisu našli, iako su tražili ga, ni tijelo, ni ništa nisu do današnjih dana. Kako vidite, evo vidite, još se postoje neki hrabri koji se dole kupaju. Evo, pokušat ću da vam to pokažem. Međutim, vrlo je opasno, podvodne struje su velike. Kako vidite, ovaj brod je prošao, evo ga, i odlazi gore u Melbursku ruku. Eto, toliko. Još samo pogled da bacimo tamo negdje daleko gdje je ovaj brod, tamo negdje u daljini, jel? Evo, pokušat ću ja to da pokažem. Nalazi se Tasmanija.